Jakovlju svečano položen kamen temeljac za gradnju novog dječjeg vrtića. Radovi na Pučkom otvorenom učilištu u Zaprešiću napreduju prema očekivanom. Bračni par Velić najznačajniji i najbitniji donatori geološkoj zbirci osnovne škole Pušća. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Zapad. U Jakovlju je svečano položen kamen temeljac za izgradnju novog dječjeg vrtića. Završetkom iste osigurat će se mjesto u vrtiću za svu djecu s područja općine. Simbolično polaganje kamena temeljca za izgradnju novog dječjeg vrtića označilo je veliki iskorak u vidu ranog i predškolskog obrazovanja na području općine Jakovlje. Izuzetno sam evo ponosna što smo unatrag 2 godine uspjeli izraditi projektnu dokumentaciju i svoditi akt o građenju, ali isto tako što smo uspjeli osigurati dio bespovratnih sredstava. Ovaj projekat je izuzetno važan za našu zajednicu jer ćemo izgradnjom ovog vrtića osigurati da sva naša djeca s područja općine Jakovlje imaju mjesto u vrtiću, u mjestu svog življenja. Danas to nije tako. Danas mnoga djeca moraju tražiti slobodno mjesto u okolnim općinama, znači u privatnim vrtićama, iako u našem vrtiću postojećem imamo upisano 110 djece. Projekt izgradnje zajedno s opremanjem vrijedan je 3 milijuna i 300 tisuća eura, a 1 milijun eura bespovratnih sredstava dobiveno je putem Nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Ono što je u vertikali odgoja i obrazovanja itekako bitno, a to je upravo sustav ranog predškolskog odgoja i obrazovanja. Ono što ćemo danas svjedočiti, to je upravo ono na čemu Vlada Republike Hrvatske u periodu koji je ispred nas, ali u svemu onome što je prethodilo ovome, kroz osiguranje značajnih financijskih sredstava za odgoj i obrazovanje, a prije svega ovdje kada govorimo o ranom i predškolskom odgoju i obrazovanja, gdje upravo ovaj današnji dan jedan od 342 potpisana projekta. Kao izaslanik predsjednika Vlade Republike Hrvatske Andreja Plenkovića, u polaganju kamena temeljca sudjelovao je Jervin Kolarec, zamjenik župana Zagrebačke županije koja je također potpomogla ovaj projekt. Kao izaslanik predsjednika Hrvatskog sabora, u protokolu je sudjelovao i predsjednik Skupštine Zagrebačke županije Mato Čičak. Pa izgradnja dječjeg vrtića ovdje u Jakovlju je jedna od najznačajnijih demografskih mjera. Ja bih nadodao da je ovo značajna mjera za ostanak mladih obitelji na ruralnim područjima. Evo, čestitam svim uključenima ovako jedan hvale vrijedan i kapitalni projekt. Zahvaljujem općini i čestitam im na tome što su ishodili gotovo 1 milijun eura bespovratnih sredstava na Nacionalnom planu oporavka i otpornosti. Svoj obol naravno dala je i Zagrebačka županija kroz sufinanciranje projektne dokumentacije. Ovo samo pokazuje da jednom sinergijom, jednom kvalitetnom suradnjom sa Vladom Republike Hrvatske, sa Zagrebačkom županijom i s našom općinom Jakovlje, da zajedničkim snagama možemo realizirati ovako jedan veliki projekt za dobrobit građana ovog područja, ovoga kraja, ali prije svega za dobrobit naših najmlađih građana koji žive u općini Jakovlje. Nadam se da nećete imati problema sa izvođačem, da će to sve ići glatko i da u godinu dana ćemo doći ovdje otvoriti vrtića, da će naša djeca, kako je Jervin rekao, krenuti u 9. mjesecu ovdje u novo izgrađeni vrtić. Ja vam želim puno uspjeha na izgradnji ovog objekta, ali želim i da sve one stvari koje ste zacrtali u svom proračunu, da ih ostvarite, da ide dobro. U postupku je i darovanje susjednog zemljišta od strane Zagrebačke županije kako bi se u budućnosti vrtić mogao dograditi i u cijelosti biti premješten na ovu lokaciju. Radovi na Pučkom otvorenom učilištu u Zaprešiću napreduju prema očekivanom. Građane uskoro očekuju bogati sadržaj u novom prostoru na istoj lokaciji. Nakon oštećenja nastalih u potresu, Pučko otvoreno učilište u Zaprešiću krenulo je u obnovu. Ponovno otvorenje prostora očekuje se u rujnu ove godine. Radovi napreduju u punom intenzitetu, to se može sad već i vidjeti s obzirom da su posljednjih mjeseci vrlo veliki zahvati učinjeni upravo na vanjskom dijelu, uređenje okoliša,
Zatim fasada je napravljena, ali još tu ima naravno i mnogo drugih poslova oko finalnog uređenja, opremanja unutarnjeg, tako da tijekom ljeta nadamo se da će sve biti privedeno kraju. Stoga početkom jeseni planiramo useljenje i otvaranje zgrade za javnost. Naravno imamo i druge planove, tu je svečanost otvorenja koja će u ovom trenutku ostati iznenađenje za javnost. Nakon toga nam slijedi FaFest. Građani mogu pratiti, posebno oni koji se bave poezijom, uskoro ćemo objaviti natječaje za festival Ban Josip Jelačić, tako da se mogu uhvatiti pera i početi pisati svoje stihove i prijaviti se na natječaj. Također i natječaj će biti otvoreni za izlaganje u našoj galeriji za 2025. godinu. Brojni su tu programi, imamo i upise u rujnu koji se otvaraju za razne naše tečajeve, radionice, Zaprešićko kazalište za djecu i mlade, pa eto, mnogo toga će se događati u skorije vrijeme. Organizacija i nastavak programa Pučkog otvorenog učilišta nisu spriječili radovi i privremeno iseljenje. Učilište su ugostili mnogi prostori grada Zaprešića, ali ipak vesele se povratku svojoj zgradi. Cijelo ovo vrijeme evo, uspjevali smo sve programe naše provoditi, iako je bilo znatno otežano. Prostori su nam, zahvaljujem svim onima koji su nam izašli u susret od Veleučilišta Baltazar, Športsko-rekreacijskog centra Zaprešić, zatim naravno tu je Vršilnica, onda imamo kripta u crkvi, muzej Matija Skurjeni, to su brojni prostori koje evo mi koristimo za naše programe kako bi i dalje se provodili. Moram priznati da smo imali i tijekom 24. godine do sada, a i u nastavku, bogat kulturni program. Izuzetno je zahtjevno prilikom slaganja programa, prilikom znači, svih naših rekvizita koji su nam potrebni, opreme. Neprestalno smo u nekakvom procesu selidbe iz jednog prostora u drugi prostor, ali evo sve to nekako uspijevamo. Vrlo smo angažirani i mislim da nitko nije osjetio tolikoj mjeri nedostatak tog prostora, iako naravno svi se veselimo povratku u zgradu kada ćemo moći u punom kapacitetu djelovati i realizirati sve kulturne programe, otvoriti za javnost u jednom lijepom novom prostoru i provoditi na najbolji mogući način. Građani će uskoro ponovno moći uživati na koncertima, predstavama i ostalim manifestacijama u obnovljenim prostorima Pučkog otvorenog učilišta. Bračni par Velić, gospođa Josipa i gospodin Ivo, pojedinačno su najznačajniji i najbitniji donatori geološkoj zbirci osnovne škole Pušća. Zamoljeni su stoga da ju službeno otvore, što su i učinili. Bračni par Josipa i Ivo Velić proglasili su geološku zbirku osnovne škole Pušća otvorenom. Josipa Velić, profesorica je emerita koja je više od 40 godina provela radeći na Rudarsko-geološko-naftnom fakultetu. Ivo Velić sad je umirovljeni znanstveni savjetnik Hrvatskog geološkog instituta. Jako mi je drago da mogu u svoje ime i u ime moga muža Ive Velića, da mogu zahvaliti što nam je Franjo pokazao čast i da otvorimo tu zbirku koja je nastajala zadnjih 10 godina. I samo bih spomenula da je Franjo vrlo vrijedan član Udruge Hrvatska geološka ljetna škola, da smo se i na jednom tečaju koji je trajao 6 dana na Baškim Oštarijama upoznali, gdje smo uočili da je Franjo izuzetno zainteresiran za geologiju, za uzorke, za prikupljanje i fosila, i stijena, i minerala, i literature, a sve je de facto počelo ovim uzorčićem, koji je bio, pod navodnim znacima, uzorčić, koji je bio jedan od prelijepih uzoraka na jednom izdanku u blizini planinarskog doma našeg pokojnog prijatelja Prpića, zvanog Prpa. Eto, od tada je počelo naše prijateljstvo s Franjom. Izuzetno je vrijedan član udruge,
uočili smo da stvarno voli geologiju, razumije geologiju i mi smo mu pomogli koliko smo mogli da prikupi uzorke koji reprezentiraju ne samo hrvatsko ozemlje u geološkom smislu, nego inače stijene i minerale praktički iz cijeloga svijeta. Franjo, čestitam na vašim naporima i čestitam vam što ste uspjeli stvoriti jednu lijepu, ali sažetu i kompleksnu zbirku. Povodom svečanog otvorenja geološke zbirke, Osnovna škola Pušća dodijelila je zahvalnicu Josipi i Ivi Velić za donaciju minerala i stijena. Geološku zbirku još čine uzorci fosila te geoloških karata i učbenika. Sutra se na području Zagreba te Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije očekuje sunčano vrijeme. Jutarnja temperatura kretaće se između 15 i 17, a najviša dnevna od 29 do 30 stupnjeva. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratite nas i u 20 sati u Zapadnom dnevniku. Lijep pozdrav!